Iako su nastali zbog Turaka, Uskosi su se najviše sukobljavali s Venecijom. For more than a century, on its own terms, operated on the borders of the great powers. Pljačka Mletačkog Rovinja bila je najveća uskočka akcija. Ali i početak kraja. Uskočki rat pokušaj Venecije da eliminira Uskoke i Senja. Posljednji nastavak spektakularne igrano-dokumentarne serije. Doba Uskoka. U ponedjeljak u 21.05 na prvom.